Marija, dobro večer svima, pozdravljam sve ovdje, prisutne, oni koji sada ovo prate i oni koji će pratiti. S ovim prekrasnim jednim i lijepim pozdravom, hvaljen Isus i Marija. Malo sam razmišljao o tom pozdravu i došlo mi je, a zašto ne pozdravljamo to stalno, zašto ne pozdravljamo ljude oko sebe. Pozdravljamo se međusobno, vjernici, ali... Ja se sjećam i u Austriji imaju još uvijek, Chris God kažu, vjernici ili nevjernici, oni se pozdravljaju. Gdje je to kod nas se izgubilo? Jesmo imali jednu pokoru, komunizam, ali i tu je to nestalo. Na razmišljanje je zašto to ne radimo, a Isus je u svima nama. Isus je otišao na križ, otišao je u smrt za sve nas. Za sve ljude. I kad god nekoga sretnemo, nekoga pozdravljamo, pozdravimo Isusa koji je u našim i u srcu toga, te osobe koje se obraćamo. Evo, ovo je jedna mala bratska opomena. A upravo je ovo tema večerašnjeg susreta kojeg će voditi pater Mihovil. Evo. I njega pozdravljam. Hvala, pater Mihovile, što si došao. I nadam se još puno puta da ćeš doći. Uvijek se veselim o tvome dolasku. Evo, Bože, molim te da blagosloviš ovaj susret, da blagosloviš svako srce ovdje prisutno, svako srce koje gleda ovaj susret sada, uživo, i svako srce koje će gledati ovaj susret u buduće. Uđi, Oče nebeski, puninom svoje ljubavi u svako to srce. I hvala ti. Hvala ti što to činiš. Hvala ti što blagoslivljaš. I krenimo ovaj susret u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Želimo te slaviti dan i noć. Neka moj život bude pjesma slavljenja tebi, Gospodine. I na početku ovog susreta, Gospode, tebi želimo dati hvalu i slavu. Zbog svega onog ko ti jesi, zbog svega onog što činiš u našim životima, želimo te uzdići. Želimo srušiti, Gospodine, sve ono u našem životu što nas udaljava od tebe. Želimo srušiti sve neprijateljske zidine koje nam brane da slobodnim putem dođemo do tebe, da dođemo u tvoju blizinu, u tvoju prisutnost. I zato te slavimo, jer naše slavljenje otvara taj put da možemo slobodno doći do tebe, Oče, u tvoj zagrljaj. Slavimo te, Gospodine. Izrecimo riječi hvale i slave, onako kako god znaš, u svom srcu, šapčući na glas, kličući, samo reci, Gospodine, slavim te. Blagoslivljam te, tebi uzdižem svoj glas, tebi uzdižem svoje ruke, tebi se želim predati, tebe želim blagoslivljati, tebi se želim pokloniti, tebe želim obožavati, slavati, slavati Isuse, sva slava i čast tebi, Gospodine, ti si naš Bog, tebe obožavamo, tebe slavimo, tebi se klanjamo, aleluja, slava ti. Slavit ću te dan i noć, idem pred zidi, neka čuju ime Kristovo, neka padnu. Slavit ću te dan i noć, idem pred zidi, neka čuju ime Kristovo, jer i ponske zidine neka padnu, da čuju ime Kristovo. Oh,
čidem pred zidi, neka čuju ime Hristovo, neka da babu, slavit ću te dan i noć, čidem pred zidi, neka čuju ime Hristovo. Našeg bježanja i našeg lutanja, Gospodine, sve ono što nas dijeli od Tebe, naša tvrdoglavost i naša nestrpljivost, naša samovolja, naša neposlušnost, neka se sruše, Gospodine, sve prepreke između mene i Tebe. Gospodine, otvori mi oči, otvori mi uši, otvori oči mog srca, da Te mogu vidjeti, da se mogu Tebi diviti, da Te mogu vidjeti onako kakav Ti jesi, da se sruše sve lažne slike o Tebi koje imam, sva kriva uvjerenja. Efata, neka se otvori sva duhovna osjetila naša, Gospodine, da Te možemo osjetiti, da Te možemo iskusiti. Želim te vidjeti.
želim te vidjeti. Otvori, otvori oči mog srca, otvori Gospode ti, želim te vidjeti, želim te vidjeti. Vidje tebe iznad svih, obasjano svjetlošću slave, ti mi svi ljubav na nas, dopjevamo sveti, sveti, sveti. To točno izgleda dok god smo na ovoj zemlji. Možemo samo slijediti one opise iz tvoje riječi, od viđenja proroka i pokušati zamisliti kako to izgleda. Sva tvoja slava, sav tvoj sjaj, svo veličanstvo. Starci koji polažu svoje krune ispred tvog prijestolja. Nebrojno mnoštvo anđela i svetih koji te slave, jaganjca bez mane. Ali želimo te slaviti, Gospodine, želimo se pridružiti tom nebeskom slavlju i želimo te slaviti, želimo ti se pokloniti, želimo klicati, sveti, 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 bez prestanka. Sveti je onaj koji bijaše, koji jest i koji dolazi. Gospodin Bog sve vladar. Naš Bog. Sveti, sveti, sveti. Sveti, sveti, sveti. Sveti, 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 želim te vidjeti. Sveti, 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 kliči njemu. Sveti, sveti, sveti. Sveti, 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 želim te vidjeti. Sveti, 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 želim te vidjeti. Ajmo mu podići svoj glas. Sveti, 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 želim te vidjeti. Ti si sveti, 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 sveti.
Gospodine, što se otkrivaš pred nama, grešnicima. Hvala ti što pokazuješ svoje lice nama, Gospodine, što nam otkrivaš svoju prisutnost. Danas na ovom mjestu okupljeni smo zajedno baš zato da te slavimo i da ti se poklonimo, da te obožavamo, da ti kažemo ti si naš Bog, Gospodine. Nema drugih bogova uz tebe za nas. Neka ne bude ni jedan drugi na tvom mjestu, Gospodine. Ti budi jedini Bog u mom životu, u ovom gradu, u ovoj zemlji, u ovom narodu, Gospodine. Jedini Bog. Ti svjetlo svijeta, u tamu si došao, oči mi otvorio, srce mi obasja. Tu sam da te slavim, da ti se poklonim, tu sam da ti priznam, ti si Bog, samo ti si vrijedan, samo ti si slavan, predivan si. Tu sam da te slavim.
tako olako izgovaramo tu riječ, predivan si. Ono što si učinio za nas, Gospodine, i više je nego predivno. Hvala ti što si sišao s neba, ne samo prije 2000 godina, nego što stvarno silaziš sa svog prijestolja svaki put kad dolaziš k nama i ponizuješ se, Gospodine, osobito u presvetom euharistijskom sakramentu. Svaki dan kad te primamo na svetoj misi, svaki dan kad se stavljaš nama na raspolaganje 24 sata na dan, uvijek si dostupan, uvijek si tu, Gospodine, to je nevjerojatno. Ne znam zašto, ali samo mogu reći hvala ti, Gospodine, i želim se uvijek podsjećati sam u sebe da si vjeran Bog, da si Bog koji daje život za mene, koji mi daje sve, sve što ima, i želim ti reći da, Gospodine, pripadam tebi, ja sam tvoja, tebi pripadam. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja zauvijek pripadam. Gdje god život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripadam. Ljubav s neba sišla je, da od smrti spasi me, tebi ja zauvijek pripadam. Gdje god život vodi me, duša moja traži te, tebi ja, Gospode, pripadam. Smrti spasi me, tebi ja.
Ostani na njegovom svjetlu, sunčaj se, dopusti mu da te dotiče, da te zagrli, da se zagledaš u njega, da uživaš u njegovoj prisutnosti. Duše Sveti, hvala ti za ovu večer. Hvala ti što sam tu. Mogla sam danas možda biti negdje drugdje, ali hvala ti što sam baš tu u ovom zajedništvu s braćom i sestrama, u zajedništvu s tobom. I hvala ti, Gospodine, što si htio da budem tu. Hvala ti što imaš posebne blagoslove za svakoga od nas večeras. O nama ovisi hoćemo li ih primiti, hoćemo li ih uzeti iz tvoje ruke, hoćemo li ih unijeti u naš život. Pomozi nam, Duše Sveti. Da se možemo potpuno otvoriti tvoje riječi, tvojim poticajima. Da možemo prepoznati što je to što nam govoriš, pokazuješ. I da kao plodna zemlja možemo to primiti, Gospodine. Evo, daj da se možemo do kraja predati i prepustiti tvom djelovanju, da činiš s nama ono što ti želiš danas. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i u vijeke vijekova. Amen. Evo, možemo sjesti, otvoriti svoj duh za ono što će nam časni Mihael večeras govoriti. Hvala si Marija svima još jedan put. Hvala Andreju za pozdrav, lijepi i srdačni. Drago mi što sam s vama. Dakle, imamo temu bratsko opominjanje, bdjeti nad zajedništvom. Dok sam tako razmišljao na čemu staviti ovoga naglasak, nekako mi je vuklo na zajedništvo, makar je bilo u prvom planu ovoga bratsko opominjanje. Ali mislim da, kako je tema, tako mislim da treba vezati to, zapravo sve je povezano. Jer bratsko opominjanje mora biti vezano uz ljubav, a s druge strane zajedništvo je izričaj, to znači vidljivi znak te ljubavi. I znamo da je to bila karakteristika prve zajednice kršćanske,
to zajedništvo bili su jednog srca, jedne duše i to je bilo tako lijepo, privlačno da su drugi zaželjeli biti članovi te zajednice. Ali znamo isto tako da je zajedništvo, prije svega naše zajedništvo s Bogom, a onda i naše zajedništvo međusobno je najviše napadnuto po grijehu i napadnuto po ljubomori đavla. Đavo koji je suprotnost zajedništvu, znači si razdor, svađu, mržnju i tako dalje, znači on ne trpi zajedništvo i zato nam će nam stavljati puno prepreke da ne koristimo bratsko opominjanje. Tako u tom kontekstu ta dva naglaska idu zajedno. Evo na početku ću pročitati jedan tekst iz, to je proroka Ezekijel, poslije treći poglavlje od 16 do 21. Poslije 7 dana dođe mi opet riječ Jahvina, sine čovječi, postavljam te za čuvara doma Izraelova i ti ćeš riječ iz mojih usta slušati i opominjat ćeš ih u moje ime. Kad bezbožniku reknem umrijet ćeš, a ti ga ne opomeneš i ne odvratiš od zla puta njegova, kako bi mu život spasio, on će umrijeti sa svojega bezakonja, a ja ću od tebe tražiti račun za krv njegovu. A kada opomeneš bezbožnika, on se ne odvrati od bezakonja i od zlog puta, on će umrijeti zbog svoje krivice, a ti ćeš spasiti svoj život. Isto tako, odvrati li se pravednik od svoje pravednosti i stane činiti nepravdu, postavit će mu zamku i umrijet će, jer ga ti ne opomenu zbog njegova grijeha. Umrijet će i njegova se pravedna djela više neće spominjati, a ja ću od tebe tražiti račun za krv njegovu. Ako li ti pravednika opomeneš da ne griješi i on zaista prestane griješiti, živjet će jer je prihvatio opomenu i ti ćeš spasiti život svoj. Evo tu imamo iz toga teksta prije svega znači bezbožnik i kasnije pravednik koji je počeo griješiti. Mi znamo da smo svi grešnici, znači razlog zbog čega jest važna bratska opomena zato jer smo grešnici i često taj grijeh ne vidimo. Zato je važno da nam drugi pomogne to vidjeti. Znači, grijeh je znači, zamka đavla, znamo da su prigode također za grijeh važni i tu nas neko može upozoriti da ne upadnemo u tu jamu koju je netko iskopao pred nami. Isto tako, jedan od grijeha koji je ovoga, kako se kaže, to je uzrok grijeha, je zaborav na Boga. Zaborav na Boga. Naprimjer, zaboravimo da smo na svetom mjestu. Kaže, pa u crkvi smo. A, vidiš, stavim ruku na usta, no, a vidiš, ja pričam umjesto da slušam. No. Ba, ima tu nekog pametnika koji ima nam nešto reći, no. Znači, u crkvi se više sluša, znači, ulazi se u kontemplaciju, a manje se priča. Ali često zaboravimo. No? Bog je također znao rečno, na svetom su tlu, treba izuti obuću. I onda prorok je izao obuću. To znači, treba se poniziti pred Bogom. Bog kaže da je na svakom mjestu, ali mi zaboravimo. I zato treba spomenuti. Sjećam se jedne svjedočanca jedne gospođe, tako je bila ovoga, riječ o govoriti istinu. Znači, to što nas opominje je Božja riječ najviše. To mogu biti događaji, znači neko, na primjer, radi nedjeljom pa se desi nešto. No? Sjećam se, jedan čovjek pao s krova, nije mu ništa bilo, no? A radio nedjeljom.
Znači, možda ti Bog nešto govori kroz to, možda te opominje. Čovječe, nemoj raditi nedeljom. Znači, može biti na... Bog je delikatan u tom opominjanju i mi također moramo biti delikatni. Posebno je, Božja riječ je delikatna. Upravo ta gospođa ima sina koji ima tak 7-18 godina i sada, ne znam, ovdje u Hrvatskoj, jer ja sam već 10 godina u Poljskoj, ali to je pošast kako se ljudi tetoviraju. Puno tetovaže ima i posebno mladih. I taj sin koji je odgojen, znači po krizmi i tako dalje, dolazi iz škole sa tetovažom. Kaže, pa sine, to još, ona nije baš prava, pa se može opratno. Pa sine, šta će ti to? Pa svi to, pa neću biti iznimka. Svi to rade, neću sad biti neka iznimka u školi. I ona se nije ovoga, i ona se sjeti da može mu reći istinu. Ta istina je bila opomena i ona mu je rekla, pa čuj sine, ti si hram Boži. I kaže, otišao u sobu i za sat i pol vraća se, nema tetovaža. Jedna riječ koja je imala snagu prodrijeti u onu svijest, onu savjest, jer savjest nam se uspava po našim slabostima, po duhu ovoga svijeta i tako dalje, onda treba tu riječ ovoga reći. A najoštrija i najprodornija riječ je Božja riječ. Jer je ona kao mač sa duplom oštricom, koji put treba i glasno izgovoriti tu riječ i odvažan sa autoritetom da ona prodre. Jer često smo gluhi, no? I ona treba vikat. Bog je rekao proroku, viči na sav glas, viči. Znači, ne potiho tako koji put meni govore, pater, glasnije, ja nič ne čujem. No, evo ga. Možda ću nekad i vikat, no, ako bude ovako gluhih. Ali to je uglavnom, ovoga znak. Znači, zbog čega bratska opomena? Zbog toga jer smo slabi, jer smo grešnici i jer smo zaboravni. I Bog želi kroz bratsku opomenu koju daje, koju on sam činio, Isus, i daje apostolima, da nam se pomaže na putu našeg spasenja, na putu našeg svetosti. To je jedan dar, ali postaje i obaveza. Uvijek je tako. Jedan dar i jedna obaveza. Čuo sam jedan put na jednom susretu na svećenika u Italiji, jednom takvom susretu, jednog mog subrata koji je rekao da jedan autor talijanski je rekao ako nemaš nikoga da te opomene, vrijedno je naći nekoga i platiti mu. Mi u zajednicama i u obitelji imamo besplatno, ne trebamo plaćati. No? Ali tako je to vrijedno opomena da je korisno i vrijedno i platiti nekom da te opominje. Da je to tako veliko, znači tako važno. A mi imamo besplatno. Evo. Znači, to je jedan dar i jedna obaveza. Uvijek je dar. Ako nismo razumili za dar, bit će nam teško. A ako vidimo da je to dar, i prije svega trebamo vidjeti za nas, da li mi znamo primati opomene. Prije trebamo primati, a onda davati. Ako budemo znali dobro primati opomene, značimo dobro davati opomene. Da li znamo primati opomene? I sigurno da je stvar uvijek kako nam se opominje. Znači, uvijek je delikatnost u pitanju zbog toga jer čovjek ima puno mehanizama obrane. Ima svoju u očima svojim, ima svoju vrijednost, ima svoju pijedestal koji su mu možda neko izgradile, a on si sam stavio, a onda kada Bog pokazuje da to nije za tebe pijedestale, da možda trebaš biti negdje drugdje, onda čovjek se brani i tako dalje. To često se to dešava kada je čovjek navezan sa
ulogom. I onda se promijene uloga, znači nisi više lider, nisi više taj i sad ovoga onda je to teško prihvatiti. No? Teško prihvatiti. Znači, evo, Bog znači nam daje tu mogućnost da primamo, da primamo opomene. I Bog nam daje opomene upravo kroz riječi Svetog pisma koje mi prihvaćamo. Naprimjer, imamo kada su neki učenici, neću sad citirati ta citate jer se onda izgubim, no? Onda ću ići čitati pa neću govoriti nekako mi je ovoga. Znamo onaj tekst kada su učenici vidjeli da neko drugi izgoni đavle i čini čudesa u ime Isusovo i onda su bili ljubomorni. I onda su rekli Isuse, pa zabrani im da to rade, jer ne idu s nama. A Isus kaže, pa nemojte im braniti. Ne može nitko ko govori u moje ime i čini nešto, onda sutra ići protiv mene. Ići protiv mene. Znači, evo, to je opomena. Znači, kada se pojavi ljubomora na nešto, kada se pojavi neki osjećaj, imamo u Starom Zavjetu Bog koji opominje Kajina prije nego što je ubio brata. Lijepo mu dolazi i kaže, Kajine, zašto si tužan? Aha, vidiš, tuga. Da li je to tuga na obraćenje ili tuga na grijeh? To jest na zlo. Ima tuga na smrt i na obraćenje. Dvije vrste tuge ima. Ona tuga koja je na obraćenje, to je dobra. To Sveti Pavao kada kaže Galaćanima, kaže zar ste mi postali neprijatelji što sam vam rekao istinu? Znači, upozori ih na nešto i kaže, pa šta sam zbog toga postao neprijatelj? Jer sam vam govorio istinu. Evo, zbog čega si tužan? Evo vidiš, grijeh je na vratima tvoga srca, ali mu se možeš oduprijeti. Znamo da tuga je važan osjećaj koji trebamo detektirati stanje naše duše. Tuža obično tuga dolazi od zatvorenosti, od izoliranosti, od da nešto stoji između Boga i mene. Da li je to grijeh? Ako je Bog u meni, zašto mu se ne radujem? I često između Boga i mene može biti to da ja stojim, da je moj ja između toga. U smislu da gledam na sebe, ne na Boga. Da? Znači, to su... Isto tako, bratsko opominjanje vezano uz milosrđe, znači praštanje. Mi ne opominjamo nekoga jer smo bolji od nekoga, nego želimo pomoć da ona ljubav koja je od Boga i znamo da Bog ljubi sve svoje stvorenja, jednostavno ne izgubi ta osoba, da postane svjestan, da ne zaboravi i da se jednostavno otvori na tu ljubav koja ima moć spasi dušu. Bog nas spasao svojom ljubavlju, svojim milosrđem. Zato ne možemo činiti upozorenja, to jest opomene, bez milosrdnog pristupa. Kao i što Bog prema nama, Bog nikad ne iz visine nam zapovjeda nešto u smislu da nas želi ovoga poniziti, tako dalje. Uvijek delikatno Bog, jer zna delikatnost naše duše. Isus također opominje na jedan, rekli bi, jedan jasan način i odvažan, kad, na primjer, Petar ga savjetuje da ne primi križ. No? Kaže, Bože, sačuvaj da ti se to desi. Kada Isus govori o svojoj muci da treba trpjeti ići na križ, a Isus mu jasno kaže, odlazi, Sotono,
jer ti misli su Božje. To je isto opomena. Znači, jasna opomena. Znači, ne možeš učit Boga šta treba Bog radit. Ne možeš biti mudri i pametni od Boga. Znači, uzmi svoje mjesto. Idi za mnom, a ne pred menom. Neće Bog za tobom ići, nego mi za Bogom trebamo ići. Evo, znači, jer je jedan vođa, jedan je pastir. Evo, tu je isto Isus pokazuje jednu jasnoću. Znači, u opomeni treba biti jasan. Jer kroz opomenu duša treba imati koristi od opomene. Znači, ako je opomena nejasna, duša neće imati koristi. Jasno. Sjećam se jednog mog iskustva, kada sam isto dorastao i obično su to, znači, taj vrijeme puberteta i tako dalje. Ne znam koliko sam imao godina, mislim 14-15. I bila nedjelja i jednostavno mislio sam ići na nogomet i tako, nisam uopće mislio ići na misu. A moj pokojni otac rekao ovako, danas je nedjelja. Znači, opomenio me. Bilo je to očito da je nedjelja. No? I ja sam rekao, dobro, ali zašto ti ne ideš na misu? Jer sam shvatio što mi želi reći. Znači, u toj delikatnosti nije me objašnjavao, nego sam mu rekao da je nedjelja. No? Znači, i onda mi je rekao jednu riječ koja je meni ostala jako poučljiva i nekako me pratila me i prati do dana današnjeg. I rekao me, svako će za sebe odgovarat. I ja sam jednostavno prihvatio svoju odgovornost. Znači, pošto je nedjelja, pošto mi Bog daje spasnje nedjeljom, jer trebao bi prihvatiti spasnje i poći na svetu misu. Jer riskiram ostati nespašen. Znači, Bog me je spasio generalno, ali daj mi to spasnje svakog dana. Posebno kad mu se približim i kada mu otvorim srce da me ispuni svojim milostima i kad primam Boga u Božjoj riječi i u sakramentima. I to je bilo dodatno opominjanje. Prije svega, znači, danas je nedjelja, a zatim odgovornost. Svako će odgovarati. Znači, čovječe, slobodan si, ali ćeš odgovarati na svoju da i ne. Jer više od toga je od zloga. Znači, zašto kažeš ne, a zašto kažeš da? Znači, i tu je, znači, ako ne kažemo da, ili ako ne kažemo ne zlu, ili ne kažemo da dobru, riskiramo da jednostavno izgubimo slobodu. I onda ne znamo šta ćemo. Sloboda, čovjek je uvijek spreman činiti dobro. Činiti dobro, znači, da to jer prakticira to. Isus također daje jednu opomenu, kada farizeji također, samo onaj epizodu, kada je došao Šimunu, farizeju u goste i došla je preljubnica i umivala Isusu noge i suzama i trala svojom kosom i ljubila noge. I onda je farizej mislio u svom srcu, pa kad bi ovaj bio prorok, on bi znao tko je ta žena. Isus je mogao upozoriti Šimona jer je poznao misli, znači Bog poznaje misli srca. I onda je rekao Šimonu, znači opomenuo ga. Vidiš, došao sam k tebi, nisi mi dao poljupca, a ova žena, otkad sam došao tu, ona ne prestaje mi ljubiti. Nisi mi umio glavu, ona mi noge pere.
Tko više ljubi, više mu se prašta. Evo. I znamo te koliko takva opomene, koliko je takve opomene koje mi zaboravimo, jednostavno koliko mogu u duši pomoći. Ljubit. Evo, ne prestajati ljubit, bez obzira na grijeh. Bez obzira na grijeh. Mi često se znamo zaustaviti za grijeh i mislimo zbog čega smo pogriješili. Bez obzira na grijeh, ljubi dalje. Život ide dalje i dalje ljubi. Jer to je put za tebe, to je radost za tebe, to je sreća za tebe. Čovjek je stvoren od Boga iz ljubavi i za ljubav. Znači, ne dopusti i da taj pad ti omete u ljubavi, da ideš dalje ljubavi. Pa čak i grijeh može biti opomena. Često Bog dopusti padove da nam opomeni da smo grešnici. Da smo grešnici. Viš, čovječe, grešan si. No? Ne uzdiži se na druge. A možeš i u gori grijeh pašst. Bog može sve koristiti kao opomena. Znači, za dobro. Kada govorimo o opomeni bratskoj, znači to je nešto dobro što nam pomaže oživjeti taj odnos s Bogom i međusobno. I međusobno. Tako da ti puno riječi koje su u Svetom pismu, svaka od njih može imati svoj aspekt opominjanja. Sveti Pavao piše u poslanici Rimljanima: ja sam, braćo, uvjeren, vi ste i sami puni čestitosti, ispunjeni svakim znanjem, sposobni jedni druge urazumljivati. Evo, urazumljivati znači kao opomena. Vi ste puni čestitosti, ispunjeni svakim znanjem, sposobni jedni drugim urazumljivati. Biti sposoban znači opominjati. Evo, biti čestit, ispunjen znanjem. Znamo da je konačno to znanje, znanje ljubavi. Znači, znanje koje dolazi od Duha Svetoga, od tog zajedništva s Bogom. I u Solunjanima također: potičem vas, braćo, opominjujte neuredne, sokolite malodušne, podržavajte slabe, budite velikodušni prema svima. Opominjujte neuredne. Evo, znači, postoji jedan duhovni nered. Kaže da je Duh Sveti duh reda. I često izgubimo se. Izgubimo se, znači, u tim puno obaveza. Treba opomenuti. Postoji i kontemplacija. Postoji godina odmora. Znači, ona sedma godina, kako se naziva, ili ano sabatiko. No, ne dolazi mi sad riječ. Znači, slobodna godina. Znači, kad se odmara, čak i zemlju treba odmoriti, tak dalje. Znači, postoji u Bibliji, znači, odmor. Postoji sedmi dan, no, nedelja, odmorit se. Da, jednostavno, ne samo fizički, nego odmorit se. Znači, ući dublje u prisutnost Božju, koje često nam može naša služenja mogu nas provesti do jedne formalnosti odnošenja. Znači, posebno mi koji imamo to kao profesionalno, jel? Često se pripremamo i mislimo šta trebamo reći drugima, a onda najmanje koristi mi imamo. Nismo dopustili da nama prvo Bog kaže, a za to opet treba vremena i biti pred Gospodinom. Jel? Znači, evo, znači, u bratskom opominjanju ne iznosimo na vidljivo tuđe greške, tuđe grijehe,
nego pomažemo osobi da razumije situaciju u kojoj se nalaze i da joj se otvori perspektiva izlaska. Perspektiva izlaska. Sjećam se, jedna osoba mi je imala problem, sad, to je davno bilo, brat je pio alkohol i malo pa se napije i tak dalje. I onda me pitala, sad, rekla sam mu već 100 puta no, da pije. I onda je još agresivan. Pa dobro, sestra, šta si ti ovoga postigla s tim što sam mu rekla da pije? Pa on također zna da pije. Znači, evo, to je važno. Znači, mi iznosimo nešto što je grijeh, ali otvaramo perspektivu. Naprimjer, uz to možemo reći, evo, imaš lijepi darova u sebi. Znači, dobrim ćemo pobjeđivati zlo. Znači, zašto čovjek čini zlo? Kako se kaže, grijeh je nedostatak dobra. Zato jer ne čini dobro i često treba potaknuti, motivirati to dobro. Motivira dobro, znači, kako se kaže, dokolica je izvor svakog zla, grijeha. Treba nekako angažirati to vrijeme, treba nekako ispuniti to vrijeme, ali dobrim. Zato je opominjanje, znači prije svega i potvrda naše ljubavi prema bližnjem, brige. Znači nismo indiferentni na tu osobu. Zato Bog isto nas opominje. Zašto? Jer nas voli. Jer nas voli. Evo, to je taj citat gdje Sveti Pavao kaže, znači kada se opominje moramo biti spremni da druga osoba može to pogrešno protumačiti. Moramo biti spremni na to. Sveti Pavao koji je u Galačima, jesam vam zato postao neprijatelj jer sam vam govorio istinu. Galačima 4.16. Evo, dobročinstvo koje mi upućujemo kroz bratsku opomenu prema bližnjem je ljubav koja mora biti spremna da prihvati optužbu, ali nikako ne odustat od dobra koju osoba je potrebna i Bog želi učiniti prema toj osobi. Sjećamo se koliko prorok Jeremija bio slan od Boga. Idi tom tvrdokornom narodu. Znam da te neće slušati, ali svejedno idi. No. Idi ponovno, idi ponovno. Znači, ja. Bratska opomena je, kaže se, jedna od najtežih zadaća Kristovih učenika. Sveta mala Terezija od djeteta Isusa je rekla, najviše me košta upozoriti na pogreške. Najviše me košta. Zašto? Jer tu se spaja, znači, slabosti. Upravo to znači ti mehanizmi obrane, ali i moji mehanizmi koji isto djeluju u tom opominjanju, znači u tom. I konačno, to je teško zato jer je to jedna borba o slobodu duše, o slobodu osobe. Znači, opominjemo osobu da uđe u slobodu djeteta Božjeg. Znači, da se uđe u ljubav Božju. Opominjemo, znači, s tom. I znamo da je tu su najvažnije, najsuptilnije zapravo u tome svemu su naše rane. Rane. Često čovjek reagira, na primjer, na riječ ljubav. Bog je ljubav zato jer nije doživio ljubav. Jer ne gleda Boga na ljubav.
I važna je ta unutarnja sloboda, kako onaj koji prihvaća opomenu, zna da prihvatim to u slobodi, i koji daje slobodu. I znamo da je sloboda je također dijelo te ljubavi bezinteresne. Kada nekog opominjem, onda opominjem u Božje ime i na Božju slavu, na dobro duše, ne gledajući bilo kakav interes. Znači, ne pridobivam osobu za sebe, nego je pridobivam za Boga. Mala Terezija kaže da je upravo koristila tu sestrinsko opominjanje kao krajnje sredstvo. Jer je zato je važno da znamo u opominjanju ne budemo cijepi dlake. Znači, ne za svaku situaciju se opominje, nego za manu koja se ponavlja. Ako mi vidimo da je čovjek učinio neki gaf i nešto i tako dalje, i to se svakome desi, to ne idemo odmah opominjati. To nije predmet opominjanja. Nego kada neko pada u nešto i vidimo da ne izlazi iz toga, kada neko ponavlja jedno te isto, znači neku manu, neku slabost, i uopće se ne obazire na to. Znači, onda vidimo, onda možemo misliti da osoba nije svjesna toga. Na primjer, osoba koja psuje Boga, ili šta znam, ali znamo, koji put osoba uopće nije svjesna? Pa jesi svjesna šta psuješ? I onda osobe dođe do svijesti. No? Tako mogu biti s drugim stvarima. No? Znači, u drugim, da osoba nije svjesna. Nije svjesna da viče, nije svjesna da, recimo, da grdi, da proklinje svoje dijete ili šta znam. No? Znači, ako je u tom opominjanju teško, znači da nas to treba i koštati. I košta nas upravo taj napor, znači da prihvaćamo znači, slabosti druge osobe u tom opominjanju, kako ona može djelovati. Ali isto tako da se uhvatimo koštac s našim slabostima, koje moramo također pobjeđivati u opominjanju. Evo, nikad ne opominjati iz emocija. Iz emocija, znači, javi se neka situacija, srđba, idem opominjati. Ne, to nije opominjanje. To je ispražnjenje mojih emocija, moje frustracije. To je reagiranje na moju frustraciju ili na moju emocionalno povređenje. To nije opomena. To znači kao da izlazim iz, i obično ako nemamo hrabrosti reći, onda često idemo komentirati s nekim drugim o toj situaciji, jer ta emocionalna napetost ostaje i onda moramo s nekim to podijeliti. No? A to već može biti ogovaranje. Znači, tu isto možemo vidjeti koliko onda koristimo, znači ako koristimo dobro naše bratske opomene kao dar s Božjom pomoći i tako dalje, i prije svega znamo i prihvaćati i koristimo, to onda sigurno da neće biti, ili će na minimum biti svedene ogovaranje i tako dalje, a znamo da je jedan od neprijatelja zajedništva je upravo ogovaranje. Isto tako, kada pokušavamo ukoravanju, to jest u opomeni, pokazati to sa, na primjer, to je za tvoje dobro.
primjer, to ti govorim za tvoje dobro. To isto može biti znači nečista nakana opomene. Čista nakana opomene je znači jedna velika unutarnja sloboda i tražimo te duše, znači imamo da je dobijemo za Boga, ne za sebe. I kada netko djeluje samo na jedan naravni sposob u opominjanju, bratska korekcija neće biti učinkovita. Neće biti učinkovita. Znači u svakom opominjanju kao u ljubavi Božjoj je potrebna Duh Sveti. I treba u takvom opominjanju biti sućutno srce. Znači, ne iznosimo tuđe greške na vidjelo bez sućuti za njih. Zato svako upominjanje isključuje dominaciju, ponižavanje i smijavanje. Ismijavanje u smislu zbijanje šala također, koje mogu biti neumjesne. A često nam ispada to simpatično. A kasnije nema rezultata. Isto tako je važno da znamo kada se otvaramo na taj dar bratskog opominjanja, jedno pitanje koje si trebamo postaviti, da li sam spreman trpjeti? Jer u bratskom opominjanju je važno biti spreman trpjeti radi te slabosti, radi tog zla, radi tog grijeha koje opterećiva moga brata. Da li sam spreman s njim preuzeti to trpljenje? I zato je to teška služba, bratsko pominjanje, jer je vezano uz trpljenjem. I tu zalažemo svoj život, znači u bratskoj opomeni, ulazimo u jednu borbu koja je stvarna borba, otvorena borba i moramo biti spremni na bilo koji udarac. Posebno jer se to zlo nalazi kroz ranu, kroz izranjenost zlim ili grijehom u srcu, a to je najdelikatnije mjesto. Kako se kaže, kada ulazimo, kada pomažemo nekome, onda trebamo na prstima ulaziti. Jel? Znači ono da te, ne ono bahato, nego onako na prstima, znači delikatno. Znači jer riskira se da se učini još veća šteta. Rekli smo već, dakle, da su važni ti mehanizmi obrane koje jesu prisutni u osobi koju opominjamo, ali u nama samima. I bratska opomena treba doći do tog središta, to je izranjenost. Zato je bratska opomena na neki način i terapijska i ljekovita. Opominjanju je važna osjetljivost. Osjetljivost. Tako piše autor. Oni koji nisu upoznati s medicinskom umjetnošću trebali bi zapamtiti da dodirivanje bolnih mjesta izaziva neke reakcije. Iako moderna medicina ima metode ublažavanja boli, a time i uklanjanje podražaja tih boli,
U svijetu međuljudskih odnosa oni se ne mogu izbjeći. Osjetljivost je neophodna za spas naše ljudskosti. Znači, trebamo biti osjetljivi. I prvo bi se trebala pojaviti kod opominjuće osobe. To znači kod mene koji trebam opomenuti nekoga. Treba biti osjetljiv. Opomena mora naštetiti savjetniku, rekla Sveta Terezija. Mora naštetiti. Znači, moram riskirati. Ljubav koja riskira, mogu biti odbačen, znači često to je najgore. Ako me ne posluša, ako se pobuni, tako dalje. I isto tako, kroz opominjanje mi privlačimo pažnju, znači u smislu izazivamo tu pažnju i moramo, znači, biti spremni, znači zbog čega smo to izazvali. Ako nismo spremni prihvatiti i udarac, jel, onda bolje ne opominjati. Ali moramo se zastaviti, znači, na svoje slabosti. Zašto ne opomenuti? Znači, jednostavno vidjeti te svoje prepreke. Isto tako, onaj drugi koji prima, znači, ako ima bilo kakav znak samoobrane. No, pa nisam htio, pa jesi, rekao si to, pa nisam htio. Znači, brani se, jel? Njegova prirodna reakcija, što će biti dobar znak. Znači, kad se neko brani, to je isto dobar znak. Da je ranjeno srce zdravo i otvoreno u procesu vlastite obnove. Znači, nije ono apatično. Najgore kad nema reakcije. Ne znaš da li je ni ovo, ni ono. Znači, ako se neko i brani, to je isto dobar znak da opet je nešto živo unutra. Postoji dinamika kako opominjati. Kako opominjati, znači, ako je ti je brat zgriješio, idi i ukori ga na samo prvo, a zatim uzmi nekog svjedoka, a kasnije reci zajednici. Znači, jest postupnost, ne odma iznosit, nego prvo razgovarati s osobom na samo. Da s nekim na samo razgovaramo, treba imati neke prisne odnose. Treba imati tu hrabrost. Evo, to je važno isto, znači, u tome da Isus opominje braću koje su htjele sjediti s lijeve i s desne strane u njegovom kraljestvu na tu nečistu ambiciju da budu nekako ispred drugih i upozorava ih da u Božjem kraljestvu ne smije tako biti, nego tko želi imati bilo kakvu poziciju treba jednostavno služiti i biti sluga. Sveti Ambrozije, koji je bio svjedok prakse bratskog opominjanja, napisao je još u 4. stoljeću, ako je netko primijetio bilo kakav nedostatak
kod svog prijatelja, to jest brata, trebao je biti prisiljen na to ukazati. Trebao bi to učiniti licem u lice. Znači, ne ostavljati. Ne znam da li se sjećate, ako mislim da Damian Stein u Međugorju da je dao jedno iskustvo kada je trebao pomenuti, još je bio student i to je bilo 67. 8. godine, kada je bila ta, počela ta revolucija i seksualna i tako dalje, i onda su dva njegova kolege su se držali za ruke i ono baš su pokazivali da su ovoga zaljubljeni i tak dalje, i on je dobio srce da treba upozoriti, opomenuti. I on se toliko borio s gospodinom, jer mu je bilo, nije znao kako će. I onda je odgađao, a stalno je dobivao da treba nešto učiniti. I onda je na kraju ipak rekao, evo gospodine, on uopće nije bio s njim tako ovoga, nekako prisan, znači biđo ga tako na i kad je bio ovoga ručak na, u restoranu, znači u toj, i on je išao u kut i kaže, evo, ako danas on dođe za moj stol, ja ću mu reći. A nikad nisu sjedili zajedno. I on imao svoje društvo. I on od jednog stola do drugog, od jednog druga, i baš kod njega dođe. Znači, Bog mu je potvrdio da želi da upozori. No? I on je još prije ovoga razmišljao, molio kako da, šta da mu kaže. I on je mu je rekao, dobio sam riječ za tebe. I citirao mu je iz Poslanice svetog Pavla, tamo gdje piše da muškoložnici i tak dalje neće baštiniti Božje kraljestvo. I jednostavno mu je dao citat. Nije mu ništa objašnjavao, nego je rekao, evo, pročitaj si citat iz, mislim da je to druga Korinčanima, ne znam na pamet. I jednostavno ovoga sutra dan ta osoba je bila jako onako uzbuđena i tako. I onda je nakon par dana isto došla i poljubila ga. Kaže, zagrlo mi, poljubimo. Ja sam bio sav nekako, kaže, da, ali piše i da se pozdravimo svetim cjelovom. No? I on je nakon par nekog vremena, on je napustio tog partnera, jel? I oženio se, kasnije oženio se, imamo djecu, mislim dvoje ili troje djece. A taj drugi, on nije napustio to, i on je za nekoliko deseta godina umro, jer je dobio AIDS i tak dalje. I on vidi, on kaže, da nisam ja upozorio, znači opomenuo, mogli su oba dva umrijeti. A ovako sam sačuvao jednu obitelj i od te obitelji se rodilo troje djece, znači još tri obitelji. Evo, to je, uvijek je, znači kako, znači borba, kako predstaviti to što znamo da nije dobro, da to može osobu, jer mi upozoravamo ne iz naših hirova, iz naše neke perspektive, nego iz Božje perspektive. Evo, sveti Augustin također je rekao, u šutnji može ići na gore nego da pogriješiš u opominjanju. Znači, u opominjanju možemo pogriješiti, ali šutnja može biti još gora. Znači, da kada vidimo zlo, a ništa ovoga ne poduzimemo. Evo, to je znači pomoć, rekli smo na početku, jest da je to pomoć u tim odnosima, posebno u zajednici, prijateljska pomoć, znači iskazujemo
to pravo lice kroz bratsko opominjanje, znači da nam je stalo do druge osobe i da znamo biti delikatni. Evo, to, zato bratsko opominjanje izgrađuje zajedništvo i utvrđuje zajedništvo. Rekli bi, bdije nad zajedništvom. Pristanak na opominjanje, znači kada dajem i kada primam, je znak zrelosti duhovnog rasta. Često to može biti jako, jako jednostavno. Pripomenuti nešto, znači, kao što smo već rekli, znači, možda je dosta reći, borba je. Znači, vidimo da osoba se muči, znači, u borbi smo. Jesu borbe. I onda osoba, ta riječ može pomoći, znači, da se osvijesti da je u borbi. Znači. Bratska opominjanje je također važno za ostvarenje svetosti. Znači, ostvarenje zapravo našega cilja, našeg poziva. Imamo opominjanje, na primjer, roditelji koji opominju djecu. Znači, lider koji opominje, oni za koje je odgovoran župnik koji opominje, znači vjernike, to mogu biti opomene na pojedine zamke zla. Znači, dešava se u svijetu to, budite oprezni, budite mudri i razboriti. Tako dalje, znači opominjat na zlo koje se sprema, koje je prisutno. To u takvom kontekstu opomene mogu biti kao proroštva. Ili jednostavno ukazivati na znakove koje su tako očiti, a možda za neke nije. Upozoriti na to. U opominjanju, jer je opomena vezana uz ljubav, na neki način se prakticiraju sve druge kreposti i vrline. Znači, strpljivost, jedna od tih, razboritost, kako? Na čekat prigodni trenutak. Znači, upravo to je, ako su emocije i tak dalje, znači da nije vrijeme. Evo, ne priliči da nam budu, da budemo pasivni, ravnodušni u situacijama koje neko proživljava. Kada koristimo prijateljski opominjanje, a ne nasilnu optužbu, izazivamo pokajanje, a ako ne koristimo tako, možemo povećati bijes. Svi mi trebamo tu pomoć bratskog opominjanja, jer smo slabi grešnici. Znači, svi trebaju, i roditelji i djeca. Treba i oni koji su lideri, i lidere treba opominjati, i one koji su i svećenike treba opominjati, i vjernike. Svi mi imamo potrebu te pomoći. To nije nikakva
rekli bi, superiornost kada opominjemo ili kad primamo opomenu, to nije nikakva superiornost ili neka inferiornost, nego jednostavno jedna potreba s obzirom na stanje da smo grešnici. Zato treba u tome ići, imati jako pozitivno tak odnos. Evo, sveti Jose Maria Escriva kaže da, evo ga, se uvijek izbjegavaju neugodnost opominjanja. Znači, upravo to pred drugima. Koje su poteškoće koje se mogu pojaviti i stav da ih prevladavamo u opominjanju? Prvo, pretjerana ljudska i ne baš prirodna vizija i ne baš nadprirodna vizija, što može dovesti do razmišljanja da ne uvrijedi, da ne vrijedi upućivati ovu opomenu. Znači, nema koristi, ono. Jer trebamo računati na Božju snagu i milost. Znači, mladi neće slušati, nema koristi sa reći djetetu da ne treba se tetovirati. Ali, evo, upravo to znači, zato uvijek treba gledati, znači, s Božjom pomoći. Znači, treba računati u tome na Božju intervenciju. Strah od rastuživanja opomenute osobe. Znači, a možda ću rastužiti s time. A sveti Pavo isto rastužio. Ali kaže, evo ga, ja se radujem što sam vas rastužio, jer će vas to dovesti do obraćenja. Znači, ne ono biti mazohista, ali no, ako ste se rastužili, to može biti dobro za vas. Znači, ne treba, evo, to znači isto treba prevladati. Stajalište da vas vlastita zloća sprečava da ukorite drugog. Znači, ono, kako ću sad ukoriti drugog ili opomenuti kad ja sam imam taj problem? Znači, a možda sam i gori. Evo, to ne znači da se smatram sposobnijim ili gorim, no, nego stvar da u toj situaciji Bog može opomenuti sa bilo kim. Može koristiti također životinju. Znamo u Starom Zavetu da magarac progovorio i opomeni ludost proroka. No? Znači, tako i najveći grešnika Bog može koristiti za opomenu za drugu osobu. Znači, zato je tu važno da osoba nema tu, znači, ako vidim da je to potrebno, ne bez obzira na moje stanje, da sam grešnik, ali Bog može koristiti me za to. Isto tako, vjeruti da je nešto neprimjereno, kada i sam ima nedostatak, znači, upravo to znači da upozorimo nekoga. Zato se uvijek kaže, ono što sad govorim, govorim sam sebi. Prije svega, znači, dalje, misleći da više nije moguće učinkoviti, poboljšati, da će doći do nekog rezultata. Obično takvi razlike su zapravo da gledamo to opominjanje čisto na ljudskoj razini. Tu je, već smo rekli, znači koriste se i druge kreposti, cehe, znači u tom opominjanju, a jedna je od tih razboritost.
Znači, treba znati i dozirat u opominjanju. Često ne moramo odmah sve reći. Znači, ono cijele litanije ili cijelu propovijed. Možda jednu rečenicu samo, a onda vidjeti, ostaviti Bogu. Znači, da Bog ima svoj način kako da dalje djeluje. Sjećam se isto jednog primjera. To je jedna djevojčica, imala 14 godina tako, i imala na vjeronauk. Na vjeronauku je bila tema kako je važno da dajemo svjedočanstvo vjere. To je isto na neki način opominjanje. I ona se vraćala iz škole i vidjela kraj jednog bara trojicu muškaraca odrasli koji piju, i onako su bili onak malo i pripiti, jel? I sad stalno je to u srcu kako treba svjedočiti vjeru, kako treba i ovoga. I Bog je dao tako snage, sad, mala djevojčica 14 godina pred odraslim muškarcima. I ona lijepo ih pozdravlja, dobar dan, dobar dan. Oprostite, mogu vam nešto reći? Ne znam da li znate, ali Bog vas voli. I ona produžila dalje. I ona čuje, neko ide za njom. I sad ovaj jedan čovjek ide i sav u suzama kaže: mala, hvala za riječ što si rekla. I ona je to davala svjedočanstvo, ta djevojčica, ta djevojka. Znači, kako zapravo ne treba puno govoriti, možda jednu riječ. Evo, nas posebno opominje naša savjest i zato je važno ispitavati savjest, znači u opominjanju. Znači, mi moramo sami prihvaćati to opominjanje i znamo da Bog dijeli u savjesti, znači da znamo prihvaćati to opominjanje i da znamo pobuđivati to. Da dobro opominjemo, uvijek treba gledati nadnaravno. Nadnaravno, znači da to ima smisla u odnosu na spasenje, da to ima smisla u odnosu na vječnost. To je nadnaravni pogled. To nije samo neko horizont. Čovjek griješi i ajde, tamo ću nešto reći. Potrebna je blagost, poniznost i ljubav u svemu tome. Treba tražiti svjetlo Duha Svetoga i moliti za osobu. Znači, uz opominjanje važna je molitva. Isto tako možemo pitati savjet nekoga. Evo, imam tako, ne znam kako učiniti. Ne znam što učiniti. Da li još čekat? Znači, jedno je odgađati, a drugo je čekati, nismo sigurni, upravo da ne budemo, rekli bi, cijepi dlake ili šta ja znam. I često ta strpljivost možda produžit, može biti spasonosna. U smislu da Bog riješi to, ali važno je pratiti molitvom. To je, bratska opomena je Božje sredstvo koje nam se daje. Evo, da na neki način izbjegavamo ono što može uništiti naš odnos s Bogom međusobno. Važno je isto tako da u opominjanju često čovjek nema hrabrost i onda kaže, ne znam, dešava se nešto u zajednici i onda ja govorim općenito.
umjesto da s osobom porazgovaram. I onda ti koji nemaju taj problem nosi teret. Znači, zašto se kasne? A možda jedna osoba ili dvije osobe kasne. Pa ide razgovarati s tim dvije osobe, a ne govoriti svima. No? I svi znaju da se odnosi na te dvije osobe i ništa nismo postigli i oni će i dalje kasnuti. No? Znači, to nije opomena. To znači, to nije dobar način opominjanja. Znači, generalno, nego treba biti jasno i osobno licem u lice. Jer to zahtjeva ljubav. Evo, koji aspekti posebno su važni u kršćanskog života koji obuhvaća opominjanje. Znači, navike suprotne Božjim zapovjedima i zapovjedima crkve. Navike. Znači, ako je čovjek upao, to nije navika, ali ako neko ponavlja to, znači onda je to već navika. Koje su suprotne Božjim zapovjedima i zapovjedima crkve. Drugo, stavovi ili ponašanja koji su suprotni svjedočenju koje je kršćan pozvan davati u obiteljskom, društvenom i profesionalnom životu i tako dalje. Stavovi i ponašanje koji su suprotni svjedočenju kršćanskom. Znači to, na primjer, osoba koja, na primjer, ne brani znači ovoga istinu o daru života i prihvaća, na primjer, u nekim sferama s ljudima abortus i tak dalje. To je do opomene. Znači, ne može kršćan to prihvaćati, jer to nije nauk Božji. Znači, u obiteljskom, društvenom i profesionalnom, znači u smislu tam isto tako gdje radimo, da znamo ovoga, da li se ponašamo, znači možemo. I također, pojedinačne pogreške počinje kada predstavlju ozbiljnu predrasudu kršćanskom životu dotične osobe ili dobru crkve. Sjetamo se te opomene koje je Sveti Pavo dao Petru, kada je iz straha počeo se povlačati prema Židovima, znači od pogana prema Židovima, jer su Židovi ne svi tada prihvaćali onako zdušno pogane, jel? Pa onda i čak se im namećali da se moraju obrezati. I onda je Pavao ustao i jasno rekao pred svima, jer je bila javna ovoga pogreška, znači u smislu nije bilo dobar primjer od Petra. Evo tu vidimo isto tako kako se i autoritet koji je, rekli bi, iznad, može isto, naravno, uvijek trebamo koristiti onaj sistem, znači osobno ne, ali to je bilo radi te, predstavlji su ozbiljno, znači da ne bi sablaznili sad pogani i tak dalje. Znači, to je trebalo intervenirati tada, ne čekat. Kada primamo bratsku opomenu, bitno je biti u stanju i zadržati ispravan stav, a to je znači poniznost i zahvalnost. Poniznost znači Bog ima nešto mi reći kroz drugi i zahvalnost znači hvala ti Bože što mi govoriš nešto preko druge osobe. I to su na neki način, evo, jer ako dobro činimo nešto, onda su to i plodovi. Koji su plodovi bratskog opominjanja koje na neki način proizvode u našoj duši? To je prije svega plod radosti, mira i milosrđa. Znači ono kao i plod ljubavi. Jer je to aspekt ljubavi. Evo,
prakticira se osim, znači u toj u tom bratskom opominjanju, kreposti ljubav, poniznost, razboritost. Poboljšavaju se međusobni odnosi i olakšavaju među ljudima da budu još više izgrađeni ne samo na jednom ljudskom nivou, nego na nadnaravnom, znači tom duhovnom nivou. Upućuje, znači, opominje upućen na negativne kritike koje treba ovoga iskorjenjavati i posebno u prosuđivanju ponašanja drugih na nekršćanski način. Znači, to je isto plod u smislu da se to iskorjenjiva. Spriječava tračeve i loše šale o ponašanju i stavima naših bližnjih. Jača jedinstvo u zajednici, u crkvi. Na svim razinama pomaže evangelizacijsku misiju i učinjanja je skladnijom i učinkovitijom. Jamči vjernost duhu Isusa Krista, koji nas poziva da opominjemo, jer je sam činio, jer je to dio ljubavi, jel? I omogućuje da se kršćani iskušaju, znači, čvrsto u njihovoj vjeri. Znači, jer bratsko opominjanje je jedan izazov. I ako uđemo u to, mi se utvrđimo u vjeri. Utvrđimo u vjeru. Izreke, i to s tim završamo, i onda je molitva, izreke, brat uz pomoć brata je poput utvrđenog grada. Znači, kada se opominjamo, kada primamo opominjanje i dajemo, mi stajemo se još više braća. Brat uz brata, uz pomoć brata, je poput utvrđenog grada. Evo, želimo se sad pomoliti. Evo, možemo se dignuti. Evo, Gospodine, hvala ti za dar bratskog opominjanja. Hvala ti, Gospodine, za to što nam daješ tu svijest da smo grešnici, da smo slabi i da smo potrebni jedni drugih. To je veliki dar da imamo jedne druge u iskrenom prijateljstvu, da imamo dar da možemo upozoriti nekoga na opasnost, da se drugi ne raspadne, da se drugi ne ozlijedi, da drugi ne upadne u zamku zloga. Evo, Gospodine, hvala ti za taj dar bratskog opominjanja. Ali molimo te, Gospodine, da nam daš hrabrosti da uđemo u njega, da prihvatimo taj dar i da ga još više znamo koristiti. Evo, u onim stvarima di su potrebne, upravo tamo di su te negativnosti, da ih znamo pobijediti tim dobrom. Evo, da se izgradi, to još više i utvrdi to zajedništvo među nama, u Tvojoj crkvi, u Tvojoj obitelji, u Tvojoj zajednici, Gospodine. Molimo te, Gospodine, da tu slobodu duha, slobodu srca, molimo te za tu poniznost i delikatnost, za tu milosrđe, za to sućutno srce. Molimo te, Gospodine, za dar vjere, da povjerujemo, Gospodine, da kroz taj dar možemo dopustiti tebi da djeluješ. Ne mi, Gospodine. Ti si potreb našeg jezika, naše riječi, ali mi znamo da to što treba doći do učinka, da je to tvoje djelo. Zato nam daj tu povjerenje, hrabrost, Gospodine. Isto tako da znamo prihvaćati bratska opominjanja. Da znamo da imamo puno toga što ne vidimo, a što drugi vide, a to nam može pomoći. Da se još više pročistimo, da još više se otvorimo Tvom svetom duhu. Evo, Duše Sveti, izli taj dar bratskog opominjanja. Izli ovdje na prisutne i na one koji nas slušaju sada i gledaju i koje će nas slušati. Izli taj dar, Gospodine,
da ne budu kritike, da ne budu osuđivanja, ogovaranja, nego da koristimo taj dar koji utvrđuje zajedništvo i Tvoju zajednicu, Tvoju obitelj, Gospodine. Daj nam, Gospodine, tu veliku ljubav koja je spremna patiti s drugim. Daj nam tu delikatnu ljubav koja je spremna dijeliti, evo, te rane, da gledamo u te rane kao naše, koje drugi ima kada čini zlo. Evo, da znamo nositi taj zajednički jaram tog zla, tog grijeha, i da ga pobjedimo, da uistinu ta riječ bratu, s pomoć brata, je poput utvrđenog grada, da to iskusimo, Gospodine, da se kroz to Tvoje sveto ime proslavi, Gospodine. Evo, otvaramo Ti se, Gospodine, i kajemo se, Gospodine, također za sveke propuštene prilike opominjanja i za svako loše prihvaćanje opomene koje si nam dao kroz naše bližnje, kroz našu braću i sestre, kada smo se bunili, kada smo relativizirali te opomene, kada smo se, evo, možda ražalostili, ali ne na obraćenje, nego više iz našeg egoizma i naše prepotencije, da smo bolji. Šta nam ko ima govoriti? Gospodine, skrši našu oholost. Skrši, Gospodine, sve ono, kao što smo i na početku pjevali, neka padnu te zidine koje smo stavili, Gospodine, naše lažnog identiteta, lažnih maski. Evo, Gospodine, želimo biti potpuno predani tom duhu, da znamo prihvaćati i da znamo služiti tim darom bratskog opominjanja. Tebi na slavu i na izgradnju Tvoje crkve, Tvoje zajednice, naših odnosa, da još više budu tvrdi i postojani i plodni. Amen. Most.
Zahvaljujemo ti, Bože, za ovaj susret. Hvala ti, Pater Mihovil, na ovoj temi, što se nas potako da opominjemo, ali da to činimo u ljubavi, poniznosti i u mudrosti, a isto tako i da primimo opomene u poniznosti. Hvala ti još jednom, Pater Mihovil. Ja bih vas podsjetio na susret karizmatski koji će biti 20. lipnja. Počet će u 14 sati i završit će u 19. U drugačijim uvjetima nego inače, bit će prenošen na našem YouTube kanalu. Pa evo, pozivamo se da se priključite u 14 sati, a i kasnije će ostati na YouTube kanalu pa ćete ga moći kasnije pogledati. Evo, zahvaljujem svima vama koji ste ovdje došli, svima vama koji ste sad ovo gledali i svima vama koji ćete ovo gledati. Zahvaljujem svima oni koji nas podržavaju na bilo koji način, molitvom, službom, služenjem na neki način, donacijama. Zahvaljujem onima, pogotovo isto, koji su htjeli ostati anonimni, daruju nam. Isto tako zahvaljujem i Zakladi Rema. Idući susret imat ćemo isto goste. Bit će zajednica mladih na novorođeni. Pa vas ponovno pozivam da dođete. Sad bih molio Patera Mihovila da nas blagoslovi i time završi ovaj susret. Evo, s moje strane još jedanput hvala na pozivu što ste mi putili i što smo se družili ovu večer. Gospodin s vama i blagoslovi vas Bog svemogući, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslivljamo Gospodina.